sam izabrana za potpredsjednicu Vlade Republike Hrvatske. Odnosno, kako bih to najljepše i najtoplije rekla, danas sam izabrana za potpredsjednicu Vlade svih ljudi u Republici Hrvatskoj. I slikovito bih još jednu stvar htjela reći. Velika je bura na moru, a mi smo jedan mali čamac. Nadam se da će Vlada Republike Hrvatske s današnjim pojačanjem ovaj mali čamac uvesti u sigurno pristanište. Hvala.